O bolovima u leđima često smo pričali. Statičan način života, mnoštvo obaveza, nedostatak vremena. Sve to trpi naša kičma. Najbolji lijek za njeno rasterećenje je vježba. Svakodnevno izdvajanje nekoliko minuta za vježbe koje su pred vama odlična su prevencija za vaša leđa. Kasnije može da bude kasno. Statičan način života o kojem veoma često govorimo dovodi do niza zdravstvenih problema. Svakodnevno opterećujemo kičmu, ali sa druge strane ništa kasnije ne činimo da je oporavimo. Narednih nekoliko vježbi svakako će vam pomoći u otklanjanju hroničnog bola u leđima. Prva vježba je povlačiti koljeno prema grudima, obuhvatiti sa obje ruke. Tako je. Treba da osjetite ugodno istezanje sjedalnih mišića, mišića opružača kičmenog stuba i laganu aktivaciju zglobova donjih dijela leđa. Vježbu ponoviti, uraditi 5 ponavljanja sa jednom i sa drugom nogom. Zadržavanje traje par sekundi. Efikasnost vježbe postižemo na taj način što ćemo uključiti savijanje glave i ramena u težnji dodirivanja čela i koljena. Tu pojačavamo istezanje opružača mišića kičmenog stuba. Isto uraditi 5 ponavljanja. Sljedeća vježba je oba koljena prema sebi obuhvatiti rukama, uključiti aktivnost glave, ramena prema koljenima, gdje pojačavamo aktivnost mišića pregibača trupa. Obje vježbu ponoviti sasvim dovoljno 5 puta. Značajna vježba za aktivnost mišića trbuha jeste naizmjenično otpor. Koljeno prema sebi, potkoljenica, nadkoljenica pod uglom od 90 stepeni. Stopalo prema licu, koljeno gurate sebi. Rukom dajemo otpor, trajanje vježbe 5 sekundi, opustiti, odmoriti. Jednako ponoviti sa suprotnom nogom, 5 sekundi, opustiti, odmoriti. Ponavljam, djelovanje vježbe je aktivacija mišića trbušne prese koja nam je neophodna za zdravu lumbalnu kičmu. Otpor uraditi sa obje noge, zadržati 2 sekunde, opustiti, odmoriti i vježbu ponoviti sasvim dovoljno 2 puta. Dalje nastavljamo sa aktivnošću mišića trbuha, odizati trup, ramena, zadržati 5 sekundi, opustiti, odmoriti. Ispružite potkoljenicu, sljedeća vježba. Zategnite stopalo prema sebi. Povucite nogu prema gore. Zadržite opruženo koljeno sve dok osjetite ugodno istezanje zadnje strane nadkoljenice. Opustiti stopalo i vratiti nogu u savijeni položaj. Druga. Zategnuti stopalo, povući nogu prema gore. Vježbu ponoviti 5 puta sa desnom i sa lijevom nogom. Značajne su rotacijske vježbe. Sastaviti obje noge, ruke pomjeriti, spojiti koljena. Ne odižemo ramena s podloge. Koljena povući u lijevu stranu, pomjeriti ih u desnu stranu.
dovoljno je uraditi 5 ponavljanja na jednoj i na drugoj strani. Ove vježbe mogu se koristiti preventivno u bilo koje doba dana i mogu ih praktikovati svi nezavisno od starosne dobi.